Pozdrav i dobrodošao u prvu epizodu Street Gamesove škole Street Workouta. Za prvu epizodu s tobom sam odlučio podijeliti par povijesnih činjenica o našem sportu, to jest Street Workoutu. Ovakav način tijelovježbe seže čak u antičku Grčku, kada su drevni Spartanci koristili kalisteniku, to jest vježbe sa vlastitim tijelom u svrhu pripreme za vojsku. Kasnije se takav način tijelovježbe proširio i po ostatku Grčke i kolonizacijom došao u ostatak Europe. Vjerovali ili ne, bivši američki zatvorenici su najzaslužniji zašto se ovakav način tijelovježbe preselio na ulicu. Naime, osnivači Street Workouta, I-Born i Big G 2000. godine su izdali svoju kazetu Tag Workout Fitness from the Streets sa ciljem promocije treninga na otvorenom i popularizaciji Street Workouta. U Street Workoutu pored bazičnih vježbi dodala se i freestyle komponenta, dodavali su se razni dinamički i statički elementi iz gimnastike s kojim imamo veliku srodnost, kao što su na primjer front lever, back lever, planche i ostali elementi kako bi sport bio što atraktivniji i zanimljiviji. Detaljnije o svemu ovome možete pogledati na našem YouTube kanalu gdje smo snimili kompletan dokumentarac o povijesti našeg sporta. A do tada vidimo se u sljedećoj lekciji.